Lijepi pozdrav. Ja sam Jelena Topolovec i u udruzi Hureka sam stručni suradnik odgajatelj. Danas ću vam nešto više reći o našem programu pripreme za školu. Program je osmišljen kako bi djeci omogućio uspješan i samouvjeren početak školskog obrazovanja. Program je izvorno kreiran kao nadopuna predškolskom programu, no zbog specifičnih područja i jedinstvenog koncepta koji primjenjuje, može se provoditi potpuno neovisno. Obuhvaća 4 ključna područja koja su važna za uspješan početak školskog obrazovanja, a to su grafomotorika, matematika, metakognitivno područje i analiza i sinteza. Svaki zadatak u programu obuhvaća više razina složenosti, pa se započinje od osnovne razine koja je potrebna za usvajanje vještina koje se očekuju u prvom razredu, pa sve do napredne razine koja predstavlja izazov za većinu djece predškolske dobi. Na taj način ne samo da djeca usvajaju nova znanja, već kontinuiranim ponavljanjem i kontinuiranim vježbanjem razvijaju samostalnost i samopouzdanje. Isto tako, kroz program djeca se potiču da istražuju vlastite mogućnosti i samostalno postižu napredak u svakoj vještini na način da analiziraju, da komentiraju ono što su radili, te tako razvijaju upornost i ustrajnost bez obzira na moguće prepreke. Djeca koja su sudjelovala u programu rane edukacije već posjeduju osnovnu podlogu u spomenutim područjima, no pripreme za školu su razvijene ipak drugačijim konceptom učenja. Ajmo malo o tome u brojkama. Program traje 24 mjeseca. Sadrži po 20 detaljno razrađenih radnih zadataka za svako područje, pa s obzirom da imamo ih 4, dijete mjesečno provodi 80 različitih aktivnosti. Aktivnosti su većinom koncipirane na radnim listićima, a kao što smo već spomenuli kako raste složenost, tako raste i koncept težine na njima. Evo ovo je recimo primjer iz grafomotorike, koji zatim postaje sve složeniji, odnosno evo tu je nešto manji prostor se obuhvaća pa je time teže. Imamo vizualno pojednostavljene, ali na primjer isprekidane linije i sve složenije linije koje se moraju spojiti. Ovaj princip radnih listića analiziraju se vrlo sporo koraci, ali ovaj princip radnih listića je piši-briši, pa dijete može napraviti i samorefleksiju. Na taj način razvija se i fina motorika šake, neposredno se razvija govor, jer dijete mora prokomentirati ono što je činilo, no isto tako ohrabrujemo ga da samokritički pozitivno promišlja. Kroz primjer metakognitivnih vježbi najčešće prolazimo kroz oslikane primjere iz prostornih odnosa, opisne fotografije sa više ili manje detalja, koje na zabavan način prikazuju određeni sadržaj, te zapravo nekako pomažu djeci da razviju dublji odnos i dublje razumijevanje pojmova s kojima će se susretati u osnovnoj školi. Naravno, samim time rezultat su djeca koja su dobro pripremljena za nove izazove, koja s lakoćom i samopouzdanjem prihvaćaju sve što, evo taj prvi razred koji je tako svima veliki korak može donijeti, a mi vam zaista tu želimo pomoći. Zato vas pozivamo da se javite na naše programe koji službeno počinju u rujnu 2025. Nešto više o njima, o detaljnim informacijama upisa možete saznati na našoj web stranici, a putem naših kontakata javite nam se za detalje da vidite i detaljnije kako izgledaju materijali te kako se pojedinim pristupom može poboljšati rad vašeg djeteta u školi. Unaprijed vam hvala na suradnji i sudjelujte u našem radu. Pozdrav!